Ljudi, pozdrav za vas. Sada ću pokazati kako stići iz Viteza do Zenice, za koliko vremena. Možda traje nekih 17 minuta. Video će biti malo ubrzan. Sa zaštitnom maskom opnovom. Da vidite kakva je to razlika između normalno i za vrijeme koronavirusa. Veliki pozdrav za vas. Podijelite, lajkujte ovaj video u što većem broju. Hvala lijepo.